kćer profesora Lalića, koja je i donator, osobni donator platforme Možemo, koja radi, zaposlena je u Centru za mirovne studije, prima plaću iz javnog novca, kao što smo vidjeli, brojnih milijuna kuna. Njezin otac je suosnivač zaklade Solidarna, koja je zajedno sa Centrom za mirovne studije čini i kuću ljudskih prava i nadgradnju platforme 112. Dakle, gospodin Lalić kao dakle, osoba koja je iz tog miljeja, formalno i neformalno, odlazi na RTL, na N1, u izbornu noć, komentira i platformu Možemo, čak mu se potkrade ovoga u trenutku emocije naši i tako dalje i tako dalje. Gdje je tu neovisnost, gdje je tu jednaki pristup? I onda naravno kad mi iznosimo ove brojeve, ne dopušta nam se čak ni iznositi te brojeve s nekom pažnjom, već se to izvrgava ruglu, govori se da je nepotrebno, da je sve transparentno. Kako znaju da je sve transparentno, niko to do sada nije ni istražio.